Pozdrav iz studija Glas Amerike ovdje u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Danas govorimo o suradnji Hrvatske u međunarodnoj borbi protiv terorizma te o stanju medija u Hrvatskoj, no prije toga da vidimo što se događa sa svinjskom gripom, koja se tako više ne zove nego se zove gripa A. U cijelom svijetu je 331 osoba zaražena s virusom H1N1, što je virus svinjske gripe, a zaraza se proširila na 11 zemalja diljem svijeta, priopćila je danas Svjetska zdravstvena organizacija. U Sjedinjenim državama je potvrđeno da ima 109 oboljelih i jedan smrtni slučaj. Najteža je situacija u Meksiku, gdje se nastavljaju dramatični pokušaji zaustavljanja širenja virusa. Škole, poslovni objekti, većina javnih mjesta, sve će biti zatvoreno u idućih 5 dana, a predsjednik Calderon je pozvao građane da ostanu u kućama tijekom najvećeg meksičkog praznika Cinco de Mayo, odnosno 5. svibnja. U Meksiku je potvrđeno 12 smrtnih slučajeva, ali sumnja se da je broj umrlih znatno veći. Sjedinjene države vjeruju da je Al-Qaida povratila dio svojih operativnih sposobnosti koje je imala prije terorističkih napada 2001. godine. Američka vlada tvrdi da Al-Qaida i dalje ostaje najveća teroristička prijetnja po Sjedinjene države i saveznike. Ova je ocjena iznesena u redovitom godišnjem izvješću državnog tajništva o globalnom terorizmu, u kojem se navodi da Iran i dalje ostaje najznačajniji državni sponzor terorizma na svijetu. Među značajnim dostignućima u borbi protiv globalnog terorizma spominje se zarobljavanje ili ubojstvo ključnih terorističkih vođa u Pakistanu, Iraku i Kolumbiji. Što se Europe tiče, Sjedinjene države ističu da su u protekloj godini europske zemlje unaprijedile svoje kapacitete za borbu protiv terorizma, te da su razbile nekoliko značajnih terorističkih zavjera i osudile neke osumnjičenike. U dijelu izvješća o Hrvatskoj stoji da je usvojena nova nacionalna strategija za prevenciju terorizma, koja ojačava sposobnost Hrvatske za suradnju s međunarodnim protuterorističkim naporima, no ističe da izazov još uvijek predstavlja sigurnost granica, ponajviše zbog nedostatka profesionalnog kadra i nedovoljne obuke. U izvješću se navodi da Hrvatska uspješno surađuje s američkim protuterorističkim inicijativama, a posebno se mjesto daje doprinosu Hrvatske vojne misije u Afganistanu. Za Bosnu i Hercegovinu ocjenjuje se, unatoč etničke polarizacije među političkim čelnicima što ometa funkcioniranje vlade, da bosansko-hercegovačke snage surađuju sa Sjedinjenim državama glede protuterorističkih pitanja. Bosna i Hercegovina ipak slaba i decentralizirana zemlja sa slabom suradnjom između pojedinih sigurnosnih agencija. Sve te činjenice, zajedno s miješanjem politike u posao policije, rezultirali su da je Bosna i Hercegovina izložena opasnosti da bude iskorištena kao potencijalno područje za pokretanje terorističkih napada u Europi, stoji u godišnjem izvješću State Departmenta o terorizmu u svijetu. Sloboda medija u svijetu već 7. godinu za redom bilježi sve slabije rezultate, ocjena je godišnjeg izvješća Washingtonskog Freedom House-a. Od 195 zemalja obuhvaćenih istraživanjem, Hrvatska je po slobodi medija na 82. mjestu, jedno mjesto ispred Srbije i 2 mjesta iza Crne Gore. Analizirajući stanje medija u regiji središnje istočne Europe, Freedom House navodi da je tu došlo do najvećeg negativnog trenda, izdvajajući ubojstva novinara u Bugarskoj i Hrvatskoj te fizičke napade na njih u Bosni i Hercegovini. U Americi je jedna od tema dana najavljeni odlazak u mirovinu suca Vrhovnog suda Davida Sutera. Gospodin Suter, koji ima 69 godina, bio je nominiran za suca Vrhovnog suda 1990. od strane predsjednika George Busha, a u većini važnijih slučajeva njegove su odluke obično bile slične odlukama troje liberalnih sudaca. Nakon što je predsjednik Obama priopćio da će automobilska kompanija Chrysler preživjeti, ali će objaviti bankrot, da će se ujediniti s Fiatom i privremeno zatvoriti svoje pogone, uposlenici Chryslera doista ne znaju što ih čeka. Kupci Chryslerovih vozila neće osjetiti nikakvu razliku jer vlada jamči pomoć u kreditiranju, ali neće svih 3200 prodavaonica Chryslera preživjeti. I na kraju bez posla će ostati i generalni direktor Chryslera, ali to vjerojatno jedino njega brine. I upravo dobivamo informaciju da američki dopredsjednik Joe Biden odlazi u Sarajevo, Prištinu i Beograd od 16. do 18. svibnja. O tome više u našim idućim emisijama. Do tada mnoga hvala. Želim vam lijep, miran i ugodan vikend. Doviđenja.